Za razliku od dosadašnjih predstavljanja pred livanjskom publikom je osmišljen nešto drugačiji pristup. Naime, autori su sami predstavili svoje radove, a njihov dijapazon doista je širok. To su radovi s područja povijesti umjetnosti, arheologije i bibliotekarstva i pokrivaju teme ne samo livanjskog kraja, nego i širi. Tako se može doznati više o životu u bosanskom Ejaletu u 18. stoljeću kada Osmansko carstvo gubi teritorij, a stanovništvo je prisiljeno graditi utvrde. S time da su izgradnje ili obnove pojedinih utvrda trajali po nekoliko godina, a sve na teret samoga stanovništva koje je pored drugih obveza koje je imalo u tome razdoblju, dakle plaćanje različitih poreza, redovitih i izvanrednih, moralo raditi na utvrđivanju tih i obnovi tih utvrda. Konačno je istraženi tip i podrijetlo iznimno lijepe i bogate livanjske škrinje koja se prenosila iz Mladenkine u Mladoženjinu kuću. Koja je pripadala jadranskom tipu, a ono što je posebno interesantno je to što se do sada nije znalo gdje su bile radionice tih škrinja. Međutim, ovo istraživanje je ajmo reći, odnosno otkrilo da je Konjic mjesto gdje su se proizvodili, odnosno izrađivali ove škrinje raskošne. A nije mi svjedok bogate povijesti je i rimski reljefni spomenik iz glamočkog sela Halapić koje potječe iz 2. ili 3. stoljeća. Uz četveroprag je prikazani gladijator, no kako nije sačuvan cjelovito, bilo je nedoumica o njegovu značenju. Da li je to motiv gladijatora, da li je nadgrobni spomenik jednog gladijatora, na kraju smo došli do zaključka da se radi zapravo o zavjetnom spomeniku, jednom složenom kultu rimskog boga Sola, rimskog boga Sunca, jednog orijentalnog božanstva Mitre. Malobrojna ekipa Franjevačkog muzeja i galerije Gorica ponosna je što je Kleuna 6. brojem i 2-godišnjim izlaženjem uspjela ostvariti kontinuitet, postala prepoznatljiva u stručnim i širim krugovima kao i dio livanjske kulturne ponude.